svako ima izbor, ali mi smo odmah izabrali se cijepiti i nismo požalili. Zašto mislim da se moram cijepiti? Zato što čovječanstvo danas pomoću znanosti napokon ima rješenje da pobijedi bolesti. Ja sam se cijepio jer sam shvatio da drugačije ne mogu dalje. Cijepite se, prestanite, vi budale, budite pametni. Nemojmo propustiti priliku da ponovno svi budemo zdravi, da se ponovno svi možemo grlit, ljubit, voljet, plesat. I shvatila sam da samo ako se budem cijepila, da ću moći ponovno igrati predstave, snimati filmove, da ću se ponovno moći grliti i uživati sa svojim prijateljima i radovati život. I shvatio sam, ako se ne budem cijepio, od toga nema ništa. Nemojte dozvoliti da iz sljedeće godine Real, Barcelona, Dinamo igraju pred praznim tribinama. A nema tu neke velike pameti. Postoje samo dvije solucije. Prva da dobiješ cijepivo, druga da dobiješ koronu. Ne morate se cijepiti i nitko vas ne može natjerati da se cijepite. Ako recimo mislite da vam maska baš dobro stoji i ako ju želite nositi do kraja života, ne morate se cijepiti. Želim da mi djeca idu normalno u školu i da slavimo rođendane sa svim bakama i djedovima. I ja sam se razbolio od koronavirusa. To što sam prošao, ne bih nikome poželio. Samo cijepljenje možemo zaustaviti ovu bolest, kao i sve bolesti koje smo do sad spriječili cijepljenje. Ja želim zagrliti svoju baku koja je u domu. Rekli su mi oni koji puno više znaju o ovome, da ću sve to moći ako se cijepim. Cijepit ću se. Cijepite se i vi, molim vas. Molim vas, amo napravi nešto da budemo opet zajedno. Dođite, cijepite se s cijepivima za sve. Ja sam se cijepio. Cijepite se i vi, molim vas. Ako vam je stalo do vas i svih nas, cijepite se. Cijepite se. Cijepite se. Besplatno je, a najbolje stvari na svijetu su besplatne. Misli na druge. Cijepi se.